Dan i dobrodošli u još jednu epizodu iz serije eTwinningove škole. Predstavljamo eTwinningove škole. Moje ime je Tomislav Pavlović i osim što sam ravnatelj osnovne škole Ludina, eTwinningov sam ambasador. Dobar dan i srdačan pozdrav od mene. Ja sam Nataša Ljubić-Klemše, učiteljica sam u prvoj osnovnoj školi Bjelovar i kao i Tomislav eTwinningova ambasadorica. Na početku ponovno podsjetnik što to eTwinningovu školu čini takvom. Kad govorimo o kriterijima koje određena ustanova mora ispuniti kako bi zaradila naziv eTwinningove škole, prvo što mora predstaviti jesu svakako aktivnosti koje dokazuju da su učenici osviješteni i učitelji osviješteni o važnosti odgovornog korištenja interneta. Vrlo aktualne su teme i koje uključuju i drugi kriteriji, a to je predstavljanje aktivne suradnje skupine od tri ili više učitelja na radu i eTwinningovim aktivnostima. Treći kriterij traži da ustanova predstavi barem dvije skupine učenika uključenih u rad na projektima. Sljedeći kriterij je da škola mora predstaviti barem dva učitelja koji aktivno sudjeluju u eTwinningovim aktivnostima te koji su sudjelovali u jednom ili više eTwinningovih obrazovnih aktivnosti i događaja i njihovu suradnju u strateškom razvoju škole. Nadalje, ustanova mora javno prikazati svoju uključenost u eTwinning, na primjer prikazom eTwinningovog logotipa ili opisa aktivnosti na eTwinningovim projektima na mrežnim stranicama škole ili dokaz o istome u školskim publikacijama, službenim dokumentima škole ili brošurama. I za kraj, ustanova mora dokazati da se eTwinningova promotivna aktivnost održala unutar škole ili unutar lokalne zajednice u godini dodjele nagrade. Osim što predstavljamo eTwinningove škole, često u zadnjih nekoliko epizoda govorimo upravo o prioritetima kroz eTwinningove projekte. Tako ćemo i danas u dijelu minute za istaknuti neke posebnosti prioriteta, koje možemo uključiti i u svoj eTwinning projekt. Svaka osoba, kad govorimo o uključivanju raznolikosti, ima pravo na kvalitetno i uključivo obrazovanje, osposobljavanje i cjeloživotno učenje, kako bi održala i stekla vještine s pomoću kojih može u potpunosti sudjelovati u društvu i na tržištu rada. A Erasmus Plus program i Europske snage solidarnosti osobama s manje mogućnosti nude dodatnu financijsku potporu kako bi sudjelovali na projektima, a uključivanje i raznolikost upravo su prioriteti Erasmus područja. Osobe s manje mogućnosti su osobe kojima je potrebna dodatna podrška zbog toga što su u nepovoljnijem položaju u odnosu na druge. To primjerice može biti siromaštvo, izoliranost mjesta u kojemu žive, intelektualne sposobnosti, odrastanje bez roditelja, zdravstveni problemi i slično. Korisne savjete kako provoditi uključivije eTwinningove projekte možete naći na stranicama Agencije za mobilnost i programe Europske unije u dijelu prioriteti. Nataša, naše gošće su nestrpljive, jedva čekaju uključiti se. Tako je, evo s veseljem predstavljamo današnje dvije gošće, kolegicu Maricu Celjak, vjeroučiteljicu iz osnovne škole Bedekovčina, te kolegicu Martinu Horvat, vjeroučiteljicu iz treće osnovne škole Čakovec. Evo, drage kolegice, izvolite, drago nam je da ste s nama i evo, vi možete podijeliti prezentaciju. Hoću ja prva? Može. Evo, samo sekundicu. Ja sam podijelila, ali još se ništa ne događa. Da vidimo. Jel se sad vidi? Vidi se.
E, odlično. Dobro. Dobar dan svima. Ja sam Marica Celjak, vjeroučiteljica sam u osnovnoj školi Bedekovčina. Radim nekih 32 godine u školi, dio kao učiteljica razredne nastave, veći dio kao vjeroučiteljica. Radim u nižim i višim razredima, a na eTwinningu sam od 2018. godine. Danas ću vam ukratko predstaviti svoju školu i neke od naših mnogobrojnih aktivnosti. Govorit ću i o Erasmusu, ali naravno najviše ću govoriti o našem sudjelovanju u eTwinning projektima, ali i svim ostalim događanjima vezanim uz eTwinning. Dakle, osnovna škola Bedekovčina je škola koja već dosta dugo egzistira na našim područjima. Trenutno znači, se škola nalazi na dvije lokacije. Imamo centralnu školu u mjestu Bedekovčina i područnu školu u mjestu Poznanovec. Imamo 416 učenika. Nažalost, broj se skoro duplo smanjio u odnosu na vrijeme kad sam ja počela raditi. Trenutno imamo 24 razredna odjela, 38 djelatnika. Neke od naših mnogobrojnih aktivnosti možete vidjeti ovdje na našim slikama. Jako teško je zapravo pobrojiti sve ono s čime se djelatnici i učenici škole svakodnevno bave u svom školskom, ali i izvanškolskom životu i aktivnostima. Projekti koji su trenutno nekako aktualni unatrag, znači nekih 2-3 godine, su naš školski, znači autorski projekt Težimo izvrsnosti, gdje znači naši učitelji u vrijeme izvan nastave, to su subote, praznici, zimski, proljetni, ljetni, rade sa potencijalno talentiranim i darovitim učenicima, provode razne aktivnosti od STEM područja do svih ostalih područja. Tu su Erasmus projekti, projekti gdje sudjelujemo sa županijom Futura. Ovu natrag dvije godine imamo kamp Bedekovčine, jako su nam aktivni naši informatičari i tako dalje. Neki od tih projekata, vjerojatno i vi svi imate iskustvo, su projekti koji su vezani uz poboljšavanje uvjeta u školi, pa tako smo dakle uredili učionicu na otvorenom, gdje smo dobili sredstva nakon natječaja INE, ili dakle su to neki drugi projekti kao što je recimo projekt SNAP Junior 2, gdje radimo na prevenciji i uključivanju učenika sa manje mogućnosti. Naime, ne znam koliko je poznato, Bedekovčina je do pred nekoliko godina imala odgojni dom za djevojčice sa teškoćama u ponašanju. Danas je to zapravo promijenjeno na način da se na drugačiji način radi sa tom djecom i proširene su aktivnosti, više zapravo to nije odgojni dom, nego je to zapravo ustanova koja pruža usluge svima onima u zajednici koji su njih potrebni, pa tako dakle rade i sa učenicima, sa teškoćama, sa socijalnim teškoćama u obitelji, imaju dakle i neke svoje kuće gdje dakle se vodi briga o takvoj djeci, ali i o takvim obitelji. Još neki naši projekti koji su možda više vezani i uz naš vjeronaučni rad, ali dakle na kojima sudjeluje cijela škola i lokalna zajednica od naših udruga preko općine su Zahvalimo zemlji, pomozimo prijatelju, gdje dakle smo uz dane kruha u nas dakle, nekih 20 godina u mjestu organizirali i organiziramo priredbe, druženje sa članovima udruga invalida, a gdje znači sva sredstva koja na taj način prikupimo idu za pomoć upravo tim osobama. Također dakle prigodom nekih blagdana, ali s obzirom i na situacije koje se javljaju, uvijek djelujemo humanitarno, prikupljamo pomoć, sredstva, pomažemo na različite načine. To su i aktivnosti koje su svima nama, dakle nekako već uobičajene, dan ružičastih majica, dan šarenih čarapa. Recimo uz dan šarenih čarapa prije korone, a nadam se i ove godine, smo uvijek ugošćavali znači, djecu sa Downovim sindromom u naše škole, jer oni najčešće idu u posebne ustanove u našem kraju. Jako puno zapravo surađujemo sa udrugom invalida, ali i sa mnogim drugim udrugama.
Zašto smo krenuli u svijet e-twinninga i u svijet Erasmusa? Ja osobno, dakle, sam o e-twinningu čula davno na jednoj edukaciji od kolegice u Zagrebu koja me na neki način uvela u e-twinning. Da bi nakon toga, kad sam došla u školu, zapravo pozvala našu ambasadoricu koja je u srednjoj školi, Danijelu Osmijani, koja je onda cijeli, znači, naš kolektiv upoznala sa e-twinningom i tako smo onda nekolicina nas krenuli, danas nas ima sve više i više. A razlog je bio taj da zapravo pomognemo učenicima da prošire svoje obzore, da se osim, znači, suradnje u lokalnoj zajednici, ta suradnja prenese na cijelu zapravo Evropsku uniju, pa čak i šire. A zašto je to potrebno? Svi smo svjesni toga da se djeca, generacije djece sve više i više mijenjaju, a samim time, znači, potreba je da se i mi mijenjamo i svoj, dakle, način i diskurs rada sa tom djecom kako bi, dakle, se povećala motivacija i uspješnost učenika u školovanju. Škola je po pitanju toga, posebno kad smo krenuli i u Erasmus, izvršila samovrednovanje s obzirom na naše mogućnosti, na naše uvjete, krenuli smo i u, dakle, ovu avanturu. Možda ono što svi skupa znamo, dakle, i Erasmus i e-twinning šire obzor djelatnika i učenika, omogućuju bolje razumijevanje i reagiranje na sve vrste raznolikosti i društvenu i etičku i jezičnu i rodnu i kulturnu raznolikost i zapravo upoznavajući druge širimo svoju svijest o ovim temama. Također, dakle, podupiremo aktivnosti i mobilnosti učenika, mogućnosti za profesionalni razvoj i napredak u karijeri, strane jezike, naravno da, ispričavam se samo, učiteljica nije dostupna, ispričavam se kolegice, vidimo se kasnije. Ispričavam se slušateljstvu, neki moji u školi nisu pročitali, navratimo obavijest. Također, znači, poboljšava se i status i prepoznatljivost škole, motiviranost i zadovoljstvo u svakodnevnom radu svih mojih kolega i kolegica kada, dakle, se uključe u ovakve aktivnosti, zapravo vidi se da raste i da zapravo nam suradnja s partnerima pomaže i u poboljšavanju naših aktivnosti u nastavi. Također moram naglasiti da je upravo iskustvo rada u projektima, ali i korištenje e-twinninga za osobne, znači, napredak tipa, ne znam, online seminara, webinara ili nekih drugih događanja, bio itekako dragocjen u vremenu pandemije, gdje smo zapravo mi koji smo bili na e-twinningu bez problema organizirali virtualnu nastavu, gdje su se učenici koji su, dakle, sudjelovali u našim projektima također puno lakše snalazili u svim oblicima virtualne nastave, tako da je zapravo to potaknulo i ostale učitelje da krenu putem e-twinninga. Erasmus projekti u kojima smo mi do sada sudjelovali, dakle, sudjelovali smo u tri K1 projekta, s time da još ovaj treći, znači, abeceda znanosti je u tijeku. Također, dakle, sudjelujemo kao partner i u K2 projektu gdje, dakle, se radi o mobilnosti učenika. Ovdje sam stavila nekakva sredstva, no zapravo ta sredstva nisu ono što je bitno za uključivanje u Erasmus, nego već, kao što sam prije rekla, da bi se poboljšao uspjeh naših učenika i kvaliteta našega rada. Ovdje sam nabrojila neke e-twinning projekte, prvenstveno one za koje smo, dakle, dobili oznake kvalitete, s time da moram reći da često puta u početku nismo ni tražili oznake kvalitete, jer smo se zapravo još uvijek tražili i učili biti na e-twinningu. Moji, znači, projekti s kojima sam ja krenula u prvoj godini su bili projekti gdje sam, dakle, ja bila sudionik u nečijim projektima gdje je neko drugi ih kreirao, a učenici i ja smo onda radili te projekte, čisto da uđemo u svijete twinninga i zapravo smo
izgleda jako dobro to napravili jer smo dobili i europske oznake kvalitete. Kasnije, znači, sam krenula i u osobno kreiranje projekata na temelju zapravo onoga što sam u nastavi već provodila i radila, samo smo sada zapravo proširili taj način rada na šire područje, uključili smo partnere, učenici su time dobili veću motivaciju, puno toga više su naučili, stekli su nova prijateljstva, nova iskustva. Ovdje sam izdvojila neke sebi onako omiljenije projekte, čisto zbog toga što su mi možda bili prvi ili što su me potaknuli na daljnje sudjelovanje. I onda ću sad tu malo stati, skrušiti taj prostor, nekako, znači, nakon tih prvih projekata krenula je edukacija od strane ministarstva, gdje je kolegica Martina na Lumenu nas pozvala da se uključimo u jedan njezin autorski projekt, Sveti Franjo Asiški, i zapravo tu smo nas dvije krenule u ozbiljniju suradnju na e-twinningu, ali i na mnogim drugim stvarima, i krenuli smo u kreiranje prvenstveno vjeronaučnih projekata, ali zapravo projekata koji su toliko široko postavljeni da se u njih bez problema mogu uključivati i učiteljice, učitelji razredne nastave, ali i ostali učitelji, ovisno, dakle, o projektu, tako da uspostavljamo jako dobru suradnju sa mnogim partnerima. Evo, tu je taj naš Sveti Franjo Asiški, gdje smo, dakle, zapravo, kako nismo u početku ni znali, dakle, napravili dva projekta. Jedan, jer smo mislili da, znači, tu idu vanjski partneri, a drugi smo radili za Hrvatske, ali o tome će više Martina malo kasnije. Ovdje su također još neki od projekata koje smo, dakle, radili svih ovih godina. Dakle, ne samo ja, nego, dakle, u sve projekte koje sam ili ja kreirala, dakle, ili sam u njima, se uključuje redovito i naš školski e-twinning tim, u kojeg čine učiteljice razredne nastave i učiteljice iz predmetne nastave. Evo, malo prije kolegica koja je kucala je kolegica iz likovnoga, koja također jako puno radi na e-twinningu po pitanju, znači, održivosti. Tu je bio projekt Plastika koristi ili opasnost, koji se kasnije proteže na ovaj K2 projekt. Sudjeluju kolegica i kolega biologija, kemija. Dakle, svi jako puno surađujemo. Naravno da je vidljivost projekata zastupljena od društvenih mreža, ali također na školskim stranicama. Imamo panoe koje uređuju učenici. U školi svaki pano, osim, znači, njihovih radova i svega onoga što je, dakle, aktualno, sadrži naravno i logotipe naše agencije za mobilnost, e-twinninga, odnosno Erasmusa. Ovdje sam stavila poveznice na neke naše projekte, ne znam da li ima potrebe da sada to otvaramo, ako bude na kraju možemo pokazati, a svakako, dakle, prezentaciju možemo podijeliti, odnosno, znači, može biti sučiteljstvu dostupna. Ponosna sam na projekt Kulturno i znanstveno nasljeđe naših redovnika i svećenika, koji je nastao na inicijativu i pitanja učenika viših razreda, gdje su oni na fizici spominjali Ruđera Boškovića i gdje su se zainteresirali i predložili su da krenemo u taj projekt. A ono što je posebno u tom projektu je suradnja između osnovne i srednje škole, gdje su zapravo naši osnovnoškolci, prema, dakle, riječima srednjoškolaca, njima bili izazov i poticaj da se aktivnije uključe i da aktivnije istraže ne samo ovu temu, nego da se i uključe u e-twinning projekte. I, dakle, ta nekakva međusobna suradnja je uvijek zapravo jako, jako dobra i zahvalna, jer se motiviraju i oni učenici koji se možda ne bi. Na ovome paletu, znači, možete vidjeti jako, jako puno aktivnosti. Od toga da su učenici izrađivali igre u Minecraftu, da su praktično izrađivali neke izume, da su, znači, vršili istraživanje, jedan jako, jako
opširan projekt kojeg smo prošle godine završili, ali zapravo na prijedlog učenika ove godine ga u sličnom obliku na novoj platformi nastavljamo. Istina, još nismo nešto baš previše krenuli što se tiče platforme, s obzirom da je u radu i da se učimo, ali sve aktivnosti radimo i marljivo spremamo u mape, odnosno prikazujemo ih na prostoru škole. Ovo tu je projekt koji je, znači, i Erasmus i eTwinning projekt i kojeg smo upravo završili, a kojeg također smo stavili i u e-knjigu sa jako, jako puno aktivnosti i zapravo preporučujem vam da si ovaj QR kod možda preuzmete, jer dakle ima jako puno aktivnosti igre i grifikacije gdje su naši učitelji napravili aktivnosti za učenike, a mogu služiti i učiteljima razredne nastave i učiteljicama, učiteljima engleskog jezika, ali također i STEM pod. I nekako ja se bližim kraju, osim dakle ako nema potrebe da se još otvore knjige, dakle s novom platformom krećemo u nove projekte. Jedan od projekata u kojeg vas također pozivamo je projekt obitelj, znači stavljati ruke jedni oko drugih i biti tamo, koji je također nastao na poticaj naših učenika. Evo, toliko od mene, zahvaljujem vam na suradnji i komunikaciji. Evo, sad ću ja samo zaustaviti. Dobro. Martina, možeš ti? Vidi li se prezentacija? Vidimo, evo ga sad je u prezentacijskom modu. Sve u redu. Okay. Dobar dan, ja sam Martina Horvat, pozdravljam vas iz Kišnog Čakovca. Trenutno je u našoj školi izmjena smjena, pa unatoč upozorenjima djeca galame, pa se evo na tome ispričavam. Dakle, ja sam Martina Horvat, vjeroučiteljica, radim u školi evo 19. godinu, u nastavi vjeronauka, predajem od 1. do 8. razreda, kako koje godine. Trenutno sam dva u predmetnoj nastavi, imam samo 3 razreda niži, ali znam sa svima raditi pitanje, ne? Naša škola, 3. osnovna škola Čakovec, je najmlađa škola u gradu Čakovcu. Osnovani smo 1971. godine, tako da imamo tek 51 godinu. Relativno smo mladi, a dan škole uvijek slavimo kada naš grad slavi dan svog grada, to je 29.5. Naša škola slavi svoj dan oko 30. svibnja kada slavimo dan državnosti. Ovisi kako koje godine ispadne da se baš ne poklapamo s proslavom grada Čakovca. Relativno smo mala škola, imamo samo 352 učenika u 16 razrednih odjela. Škola je ekoškola, imamo status eTwinningove škole. Učenici i učitelji su uključeni u eTwinning i u Erasmus Plus projekt. Osim izborne nastave informatike njemačkog vjeronauka, imamo i izbornu nastavu građanskog odgoja i obrazovanja za učenike 8. razreda. Naša ravnateljica je Nataša Hajdinjak, koja nam je vrlo veliki poticaj i vjetar u leđa u svim projektima, u nastavi naravno, a i u svim projektima koji se provode i izvan i unutar eTwinning škole. U eTwinning projekte uključili smo se u godini 2013. i 2014. Ponajprije onako sramežljivo. Najprije učiteljica informatike, zatim sam se uključila ja, ali evo do sada većina učitelja je uključena i odradili smo, odnosno sudjelovali smo u 90-ak eTwinning projekata. Neke uspješno smo odradili, neke smo manje uspješno. Za neke smo dobili nacionalne i europske
oznake kvalitete. Ovdje su nam samo neki od prošlogodišnjih, nisam sve stavljala. A što se tiče mog sudjelovanja u e-twinning projektima, dakle ja sam se među prvima iz naše škole uključila zajedno sa svojim učenicima, najprije kroz nastavu vjeronauka, a zatim i kroz izvannastavnu aktivnost. Imala sam baš skupinu e-twinning, ove godine je nemam, ali nastavljam kroz nastavu vjeronauka. Ponosna sam jako na svoje vjeroučenike, pogotovo jer sam u prvim tim počecima, koracima, radila s nižim razredima većinom, pa tu dosta strpljenja trebalo i oni sa mnom i ja s njima, ali evo, uspješno smo odradili. Posebno sam ponosna na projekt o Svetom Franji Asiškom. Reći ću vam kasnije zbog čega. To je stvarno onaj projekt koji je i djeci i meni jako prirastao u srcu i povremeno se sjetimo kako smo nešto odradili, kako smo drugima predstavljali i što smo sve napravili vezano za taj projekt. Za sad, moji učenici i ja smo nagrađeni samo dvijema europskim oznakama kvalitete, no vjerujemo da je to tek početak. Imamo puno nacionalnih, ali evo, europske tek dvije. Projekti na koje sam ja ponosna je taj projekt o Svetom Franji Asiškom. Je jedan od razloga zašto projekt je započeo 2019. godine. U rujnu, krajem rujna, a zatim se dogodio štrajk prosvjetnih djelatnika, a zatim nas je stigla korona. E sad, unatoč svemu tome što nas je stiglo, projektne aktivnosti smo odradili vrlo uspješno i to gotovo svi partneri u projektu. A smatram da je najveći uspjeh ovog projekta izrada prve štalice u našoj školi. Puno je razloga zašto to u našoj školi do tada nije bilo moguće, ali evo, to je jedan od uspjeha. U projektu su sudjelovale škole iz Hrvatske i škole iz Italije. Međutim, kako je korona počela, italijanske škole su se zatvorile i oni dalje nisu nastavljali s projektom. Pa evo, na kraju projekt su odradile naše škole, premda i njihov doprinos nije mali. Vrlo uspješan projekt što se tiče vjeronauka su igre za vjeronauk. Kako mi za predmet katolički vjeronauk nemamo preveliki izvor didaktičkih materijala i igara za nastavu, ovim projektom bila je ideja zajedno s učenicima osmisliti igre koje će nam služiti za učenje, ponavljanje ili vrednovanje vjeronaučnih sadržaja. Mogu reći da sam vrlo iznenađena ne samo radom svojih učenika, nego i ono što su uspjele ostvariti škole partneri. Sad, napravili smo jednu veliku zbirku igara koje možemo dijeliti, koje možemo koristiti. I evo, to je jedan od lijepih ciljeva, odnosno kaj smo napravili. Jedan od također vrlo meni dragih projekata je projekt Molitve baka i djedova. Želja nam je bila skupiti na jedno mjesto, takozvani digitalni molitvenik, stare molitve koje su današnji ljudi već pomalo zaboravili. Tu je bio prijedlog jedne djevojčice koja je na satu, ide u peti razred, tada je od peti razred, koja je sama se ponudila da nam izmoli molitvu koju je molila njezina baka kad je bila mala. I evo, to blago tih starih molitava mi smo uspjeli uobličiti u jednu digitalnu knjigu, možemo je nazvati digitalni molitvenik, i tu stvarno ima pregršt blaga, prava škrinjica. To bi bilo što se tiče mene. Želite li da otvorim koju knjigu?
da vam možete pokažemo. Kolegice, slobodno podijelite. Evo, probat ćemo sad. Ano, me zezam. Nadam se da se vidi. Vidimo, vidimo. Dakle, evo, digitalna knjiga o Svetom Franji Asiškom. Dakle, unutar projekta istraživali smo, čitali smo, otkrivali smo da nam se neki preci, neki djedovi, bake, prabake zovu Franciska, Franjo. Crtali smo Svetog Franju. Napravili smo izložbu u školi. Poigrali smo se. Napravili smo predstavu o Svetom Franji i Vuku, kojeg smo predstavu smo izveli na božićnoj priredbi i djeca su dobila jako veliki pljesak. Šivali smo lutke. Jedna mama nas je iznenadila pa nam je napravila Vuka, mama inače Švelja. Evo, stvarno i roditelji su se uključili. Izrađivali smo kulisu za tu predstavu. Vrijeme štrajka. Neka djeca su nam dolazila u školu, pa onda i onak si tu, pa smo s djecom radili na projektu, budući da nismo mogli raditi nastavu. Čuvali smo prirodu, slikali smo ljepote, osobito u proljeće, skupljali smo stare boce. Te boce smo prodali. Donijeli novac Caritasu. Projekt smo Marica i ja predstavile i na Katehetskoj zimskoj školi, Državni skup za vjeroučitelje. U suradnji s učiteljicom likovnoga izrađivali smo mozaik. Otkrili smo da se i papa zove Franjo, pa smo pisali pismo papi Franji, papa Franjo nam je odgovorio. Tako. Vidite li igre za vjeronauk? Vidimo. Dobro. Evo neke od igara koje su nastale. Nešto smo radili digitalno, nešto smo radili ručno. Čak ove ručno izrađene igre su puno draže učenicima nego što ove digitalne. Premda se igramo jedni. I zadnja. Molitve bake i djedova. Pronalazili smo čak i stare fotografije. Snimali smo bake, djedove, mame, tate. Bake i djedovi osim molitava prepričavali su nam i neke stare običaje koje pomalo zaboravljamo, vezane za advent, za Božić, za Uskrs. U ovom projektu stvarno partneri su dali jako puno truda, djeca su se stvarno trudila. Mislim da je to zaslužena nagrada. Hvala lijepo. Evo, zaista možemo reći da je ovo bio jedan presjek
kako rada svaki od vas posebno, ali ono što nas jako veseli i vaša zajednička suradnja koju ste spomenuli ovdje. Svakako ostanite s nama jer imamo za vas nekoliko pitanja. Prije nego što uopće krenem s pitanjima, znamo uvijek da postoji poveznica između rada učitelja s učenicima, ali onaj treći dio, a to je rad s roditeljima i poziv na neki način roditeljima za sudjelovanje u svim aktivnostima koje mi inače radimo. Prvo pitanje odnosi se na vas obje, a to je jesu li se sudjelovanjem u itvinim projektima bolje povezali i jesu li ostvarili veću suradnju učenici i roditelji, naročito mislim na roditelje u odnosu na školu. Prvo, kojim redoslijedom želite? Jesu li vam zbog projekata roditelji više u školi? Čuju li više o čemu sve lijepo radite i na koji način se to događa? Evo, mogu ja prva. Dakle, mi smo zapravo već s time što smo i prije radili puno projekata imali jako dobru suradnju s roditeljima i roditelji jako vole doći u školu, vole raditi ove praktične aktivnosti, vole biti upućeni, a kad smo krenuli u e-twinning, zapravo njima je to bilo jako interesantno i često puta su pitali da li oni smiju biti, kad smo imali znači, neki webinar ili nekakvo uživo događanje suradnje učenika, da li oni smiju znači, slušati ili gledati. Pa smo onda uvijek partnere pitali da li mogu biti i roditelji uključeni, jer zapravo im je to onako puno im je značilo i zapravo vidjeli su da i njihova djeca napreduju, da napreduju u toj nekakvoj jezičnoj kompetenciji. Često puta su im mame znali onako negdje u prolazu, u trgovini ili negdje reći, čak ne poznajte. Joj, vi ste ona vjeroučiteljica koja je moje dijete, ne znam, spojila s nekime iz Rumunjske ili nešto. Znači, tako da je taj e-twinning zapravo puno pridonio. A i u ovom vremenu dok smo bili na nastavi online je zapravo bilo jako interesantno jer su roditelji često puta rekli da zapravo dijete time što sudjeluje u projektu, što izrađuje neke stvari praktične ili digitalne ili nešto, kreativno i korisno provodi vrijeme i da zapravo su kod djece primijetili manju dozu anksioznosti, manju dozu povučenosti u odnosu recimo na oni koji su u obitelji imali više djece, pa ne znam, bilo je ono, recimo, kćerka sudjeluje u e-twinning projektu, bavi se s nečim, a sin vam je, znate, po cijele dane na nekakvim igricama i samo je stalno ljud. Pa ono, dajte probajte i njega ali nešto. Tako da je zapravo jako dobar taj naš e-twinning i evo ga, ja vjerujem da ćemo i sada krenuti dalje, malo nas platforma vuče, ali ide. Martina. Evo, ako se smijem nadovezati, slično razmišljanje jest i moje. Međutim, mene iznenadilo u ovom projektu molitve bake a djedova. Bake su se zaista potrudile. To je bilo i snimanje audio i video zapisa. I bake su same pisale i djeci diktirale. Mislim, fenomenalno. Evo, to nisam očekivala od te suradnje. A mislim da onda i djeca imaju tu... puno plusića, bolje se povezuju sa svojima, recimo. Ne samo s roditeljima, i bakama, i djedovima, i koga god imaju. Da, recimo, djedovima nije problem doći u školu, kad smo isto imali kulturno i nasljeđe i ovo. Znači, doći nešto odraditi, pokazati, tako da je meni, recimo, cijela jedna grupa djece naučila plesti košare, što se u Hrvatskom Zagorju već davno zaboravilo. Ono, i dakle, ta dva, zapravo su bili pradjedovi, zapravo, jel? Ono koji su toliko bili i ponosni i sretni da će se to nastaviti dalje. Tako da. Jako lijepo, izvrsno. Samim time se nekako i nameće ovo drugo pitanje, vezano je više za odgojno obrazovne ishode. Uvijek na neki način u pojedinim predmetima muku mučimo da učenike osvijestimo koliko je nešto potrebno. Jesu li vam i treningovi projekti pomogli u ostvarivanju odgojno-obrazovnih rezultata i jesu li možda ovakvi projekti i projektni način rada bili razlog uspješnijeg ostvarivanja tih ishoda? Svakako, evo baš ovaj projekt znači, gdje smo radili kulturno i znanstveno nasljeđe svećenika redovnika, dakle to je jedna tema u osmom razredu koja je najčešće bila onako djeci teška, daleka i nisu vam ono u tim nekim godinama previše niti za povijest zainteresirani, pa onda još pogotovo za povijest crkve i time
dakle, kad smo mi krenuli s tim projektom, gdje sam zapravo ja uključila prvo tu jednu grupu i kad su osmašima na sad zapravo došli sedmaši, šestaši koji su u projektu radili i kad su im tamo pokazali, ne znam, Minecraft kojeg su napravili i s njima su ga odradili, odigrali, e, onda su osmaši rekli, pa možemo i mi, tako da na kraju smo zapravo tu temu jako dobro savladali i da je odlično i velim, tim putem zapravo krećem dalje, a velim, ovaj dio sa srednjoškolcima je bio posebno interesantan. Martina? Da, slažem se s Maricom. Recimo, ja biram, nastavim raditi projekte s djecom koja su povezana baš uz odgojno-obrazovne ishode, jer lakše je to odraditi i dio na nastavi, a ono što se recimo ne stigne na nastavi, onda je velika motivacija da ipak to odradi. A ja volim onda je recimo i nagraditi djecu i odličnom ocjenom, jer stvarno se vidi trud. Da se oni potrude odraditi to onako pošteno i do kraja. Naravno, moram spomenuti ovu drugu stranu, često imamo novih korisnika koji kažu, evo, ovo je bilo zaista inspirirajuće, slušali smo 2-3 webinara, zaista su ljudi rekli da je to lijepo i željeli bi napraviti, ali onda krenu prepreke. Koja se po vama čini, ako se sjetite još onog razdoblja kad ste kretali sa e-twinningom, koja vam je to bila ona prva prepreka koju ste nekako vidjeli kao najveću uključivanju u e-twinning otvora? Pa ne znam. Reći Martina. Možda nesnalaženje poput današnjeg nesnalaženja na samoj platformi. Evo. U razredu se s djecom to odradi bez problema. Dakle, imamo neki cilj što hoćemo, što želimo i nađemo načine na koji to, ali onda kako to predstaviti i na samoj platformi i recimo predstaviti javnosti, roditeljima. To sad već puno lakše ide i preko web stranice škole i u lokalnim medijima i tako dalje. Međutim, onaj početak je recimo meni bio onako malo zamršen. Pa možda i te početni moji projekti nisam tražila oznaku kvalitete, premda možda su djeca odradila onako kako je trebalo, ali u tom mom nesnalaženju što sada, što treba, zašto to treba prikazati ili to je važno, a to nismo napravili, recimo ta vidljivost projekta. Možda taj dio. Meni je u početku bilo problem, znači naći partner unutar škole. Onako išlo je to onak, ti uvijek nešto izmišljaš, ti si sad nešto krenula, ne znam, novoga i sad kad sam se ja uključila u taj projekt prvi trebalo je, ne znam, recimo u sklopu projektnih aktivnosti napraviti mali video, ja u tome nisam baš bila previše spretna, pitam kolegicu iz glazbenoga, jel bi ti s djecom otpjevala, pa da ne znam, snimimo s mobitelom nešto, joj, ja ti sad nemam vremena, pa nije to nešto i tako. I zapravo je onda to mene natjeralo da ja svoje kompetencije širim, pa sam krenula i u nekakve digitalne alate i nešto, s tim da sam imala veliku potporu ravnatelja koji je zaista bio tu za mene i onda je on rekao, ništa, idemo na učiteljsko vijeće, pokažim što ste napravili, što su projekti, velim, ono, pozvali smo da nije i kad su zapravo ljudi vidjeli da je to super, pa onda kad sam još ja pozvala učenike da ispričaju svoje iskustvo sudjelovanja na projektu, onda su se i ostali krenuli i sad velim zaista je taj tim jako dobar i jako je dobra suradnja, ali velim taj početak je bio i naravno ovo što je Martina rekla, možda nekako nesnalaženje na platformi, iako meni je bilo izvrsno, ja sam sve one tamo video upute prošla, odradila sve one i uvijek sam se vraćala na to, tako da mi je taj dio bio lakši. Ponekad je bilo ono kad sam krenula u svoje projekte nekakve autorske po pitanju znači suradnje s partnerima jer ono imaš ponekad osjećaj da neki ne slušaju. Imamo webinar, dogovorimo korake, sve dogovorimo, ali zapravo nije stvar neslušanja nego je bila stvar toga da ljudi nisu stigli neke stvari pa su možda kasnili pa onda isto tako naravno krenula je ta korona i ta, ali zapravo
kad na kraju sve zbrojiš, puno su veće koristi, benefiti od onoga što je otežavajuće. Prije nego što Nataša preuzme i kaže svoja pitanja, postavi svoja pitanja, ja samo moram podijeliti, sjetio sam se jednog mini istraživanja među projektnim partnerima, kada se nastojalo utvrditi koji je to najveći benefit od korištenja e-training projekata. Mislili smo da će to biti možda bolje ostvarivanje ishoda, da će to biti neke metode, nešto, ali ne. Na kraju se uspostavilo da je opće prihvaćenost i to da su svi dobrodošli, bez nekakvih sada odbacivanja ili isključivanja, upravo je to bilo ono što najviše privlači učenike i učitelje. Evo, Nataša, izvolite. Pa evo, mene zanima kako ste i na koji način ste pridobili učenike za rad. Jer rekli ste i sami da ste radili s učenicima razredne nastave i predmetne, imate iskustva i s velikima. Kako ste ih pridobili? Pa ja sam neke, smiješno će zvučati, ali neke sam možda dobila na malu prevaru. Dakle, mi ćemo nešto raditi. Naravno, radimo ponekad zato kaj moramo odraditi, a nešto ćemo raditi za ocjenu, pa ako se jako potrudite, pa ćemo to probati predstaviti negdje, pa ovo pa on. I vezano za projekt Vaš Sveti Franjo, zapravo djeci iskreno nisam rekla da mi radimo na projektu, nego mi ćemo to kroz nastavu, kroz izvannastavne aktivnosti itd. I bilo je veliko iznenađenje kad sam im uručila oznake kvalitete, oni su stvarno ostali wow, pa mi smo nagrađeni, a ne, nisu znali uopće. Evo, neke projekte najavim na nastave, evo, to ćemo odraditi kao neki projekt, imamo te i te aktivnosti, tako ćemo raditi, što vi predlažete, ali neke sam evo, dobila i na malu prevaru. Dobro, dakle, ja sam imala ekoetno sekciju, točnije imam još uvijek, i onda s obzirom su to dakle bili prvenstveno učitelji koji su bili onako jako angažirani, puno toga smo mi radili, onda sam ih ja pitala da li bi htjeli da se uključimo u jedan projekt kojeg znači trebamo malo raditi i neke stvari digitalno, moramo se s drugima povezivati, razgovarati i slično, i zapravo se velika većina njih rado odazvala, jer su to ono učitelji koji su jako motivirani, koji zapravo su nekačeno, ko svaka škola, svagdje su oni. Tako da su oni bili taj nekakav motor, pokretač, i oni su zapravo širili vijesti dalje. Informacije su očito bile pozitivne, tako da je to išlo, a onda velimo. Onda sam često puta onda znala tako na satu kad se radilo baš ono nekim stvarima koje su možda njih interesirale ili nešto. Aha, hoćemo istraživanje, hoćemo to istraživanje pretvoriti u projekt, hoćemo s nekim surađivati, i uvijek imaš skupinu učenika. Ovi dakle neki projekti koji su više vezani uz praktične aktivnosti, možda više angažiraju ove učenike kojima možda čak i teže ide nastava, ali znači su im to jako dobar način da se pokažu, da se iskažu, da zapravo porastu u svojim očima, i zapravo na taj način se prevenira i ovo nekakvo ponašanje koje možda nije poželjno u školi. Tako da nekad se čudimo, ono veliki odmor je, gle kako su oni svi dobri i s nečim se bave, dok recimo nekada smo imali pod velikim odmorom onak horor situacije gdje smo zaista dežurni učitelji imali puno posla, danas više nemamo. Važna je ta znači njihova aktivnost, da oni sami odrade, znači da se vidi da su oni negdje. Onda me puno puta pitaju, ne znam, kad stavljaju nešto na pano, jer smijemo mi u čošku napisati tko je to stavio na pano? Pa naravno da smijemo. To su te nekakve, bi rekli, ono, stvari, onak, malo ih motiviraš, naravno isto tako da se i nagrađujemo, da odemo mi na piknik. Mi imamo oko škole veliku šumu i to imamo tu učionicu na otvorenom, pa onda je nagrada za uspješno završen projekt zajednički piknik. S tim da prije toga moramo očistiti malo i oko te učionice, jer nam dolaze srednjoškolci, pa znate kako to bude. Moram priznati da ste to s pedagoške strane iznimno mudro napravile obje s učenicima. I evo, nekako za kraj, voljeli bismo od vas čuti, s obzirom, rekli ste da ste, kolegice Marice, od 2018.
u eTwinningu. Što biste poručili učiteljima koji su novi u eTwinningu ili su možda već prisutni na eTwinningu, ali se osjećaju nespremnima, nesigurnima za evo ovako projekte, za realizaciju projekata koji su integrirani u nastavu, kao što su ovi svi vaši projekti koje ste nam pokazali? Pa ja uvijek velim, nazovite me, da ćemo se zmotivirati. U svakom slučaju hrabro. Velim, koristi su puno veće, benefiti su puno veći od teškoća. Naravno da to iziskuje nekako slobodno vrijeme, ali zapravo dugoročno su... Ja dolazim sretna i zadovoljna iz škole. I mislim da je to ono najvažnije, najglavnije. Pa ponekad idem spavati oko 3-4 po noći, ali... Sretna sam. Evo, ja bih samo dodala vezano za nove učitelje na platformi ili već s prilično staža. Evo, naše prijateljstvo se rodilo iz eTwinning projekta u Svetom Franji. Dakle, ja sam znala za Maricu, Marica je možda znala za mene, ali nikad nismo nigdje surađivale. Evo, mogu reći, moja najbolja prijateljica zove se Marica Celjak. Također, evo ga, da. Tak, da. Prekrasno, prekrasno. A evo. I učenici međusobno, dakle, vidimo se, čujemo se. Onako, lijepa su to prijateljstva. Prekrasno. Slažem se u potpunosti s vama za prijateljstva, jer evo, zaista i mi imamo isto takvih primjera i zapravo puno nas u eTwinningu, bez obzira sad na staž u eTwinningu, zaista smo ona najprije prijateljstva online na mreži zaista pretvorili u prava fizička prijateljstva i kolege imamo na koje se možemo osloniti. Hvala vam kolegice Marice, hvala kolegice Martina na evo zaista inspirativnom predstavljanju projekata. Kažem, zaista su vam projekti izvrstan primjer prakse, dobre prakse, kako integrirati ih u nastavu, kako pomoću projekta, odnosno projektne nastave, ostvarivati odgojno-obrazovne ishode. Nastavite samo tako i sigurna sam da se još vidimo i družimo. Hvala vam. Također, hvala. Hvala. Pozdrav. Vas, evo, kolegice i kolege, molimo da ispunite evaluaciju. Evo, nalazi se već za vrijeme dok smo mi postavljali pitanja. Poveznica na evaluaciju i QR kod se nalazi, pa vas molimo, evo, iskoristite evaluaciju pa nam napišite što još možemo promijeniti, kako još možemo biti bolji. Isto tako, dijelimo s vama poveznicu, odnosno QR kod na potpisnu listu. Ovaj će se slajd jednako tako nalaziti na kraju cjelokupnog webinara. Ne brinite ništa ukoliko ne stignete sada se potpisati. Tomislave? Kao i uvijek pozivam vas da i dalje nastavite što više prijedloga poslati kako bismo uključili nove kolege, nove škole i nove teme, kako predstavljamo eTwinningove škole, tako i u ciklus kave s eTwinningovim ambasadorima. To možete napraviti tako da skenirate ovaj QR kod i da onda jednostavno upišete u obrazac koga biste vi predložili, koju temu biste predložili ili ako možda imate onog nekog iz susjedne škole ili iz neke škole koja je daleko od vas, a koji bi mogao biti naš sljedeći gost. Samo molim te uključi, Nataša. I jednako tako vas pozivamo da pratite sva buduća naša događanja. Poneprije smo prisutni na Facebooku eTwinning Hrvatska gdje najavljujemo naše događanja. Isto tako najave događanja možete vidjeti i pratiti na Twitteru eTwinning Hrvatska, a snimke svih webinara održanih, uključujući i ovaj webinar, bit će postavljena snimka, možete pogledati, preslušati na YouTube kanalu eTwinning Hrvatska AMPU. Ako imate bilo kakvo pitanje, prijedlog, komentar, upit, dakle bilo što za Tomislava i mene, ovdje su naše adrese, slobodno nas kontaktirajte ili nas jednostavno pronađite na društvenim mrežama. Srdačno vam se zahvaljujemo, evo svima, još jedanput dijelimo potpisnu listu koliko niste uspjeli. Želimo vam ugodan, iako je kišni vikend, ali da se odmorite i vidimo se sljedeći četvrtak. Srdačan pozdrav. Pozdrav od mene, doviđenja.